Dobar dan za Krapinsko-zagorsku županiju. Nakon prošlog natječaja na mjeru 4C13 iz prošle godine, gdje je Krapinsko-zagorska županija aplicirala 4 škole za energetsku obnovu vrijednosti 25 miliona kuna i koje su odobrene. Znači, govorimo o školama Đurmanec, Pregrada, Humna, Sutli i Zabok i koje su u fazi pripreme za javni natječaj koji ćemo raspisati otprilike za 2 tjedna i očekujemo da dobijemo izvođača radova i uvedemo ga u posjet tamo negdje do početka 6. mjeseca kako bi mogao sa pripremnim radnjama krenuti dok su još djeca u školi, ono što se može, a nakon toga kroz ljetne praznike da se naprave kompletni radovi na energetskoj obnovi, ono što je potrebno. Interes za ovaj projekat, za ovaj natječaj izuzetno veliki, bio otvoren 20 dana i u 20 dana došlo je više zahtjeva, 100% više zahtjeva nego što smo uopće imali predviđenih sredstava. Pa smo morali privremeno zaustaviti taj natječaj, napravit ćemo obradu svih zahtjeva i donijeti odluke o financiranju. Prije 3 mjeseca, razgovarajući sa županom, dogovorili smo se da ću posjetiti Krapinsko-zagorsku županiju, a sam odmah rekao da neću doći prazne ruke, da ćemo sačekati trenutak kad će biti nešto konkretno, jer mislim da odnosi između centralne države i županijske i lokalnih vlasti mora biti takav da se surađuje. Prijavili smo također 4 škole, srednja škola Bedekovčina, srednja osnovna škola Konjšćina, osnovna škola Kumrovec i osnovna škola Gornja Stubica. Vrijednost isto tako 25 miliona kuna i danas ćemo dobiti 2 odobrenja, potvrde da su nam prošli projekti. To je za osnovnu školu Kumrovec vrijednost 5 miliona i 888 tisuća kuna i osnovna škola Gornja Stubica vrijednost 7 miliona i 128 tisuća kuna. Škola Bedekovčina i škola u Konjšćini su još uvijek u obradi, a nažalost imali smo i prijavu naše specijalne bolnice Krapinske Toplice u vrijednosti od 18,5 miliona kuna. Taj nam je projekat odbijen, međutim, eto, razgovarajući sa potpredsjednikom vlade, očekuje se početkom 5. ili početkom 6. mjeseca ponovno natječaj u kojem bi se stvorili uvjeti da možemo mi aplicirati i specijalnu bolnicu u Krapinskim Toplicama. U Krapinsko-zagorskoj, evo, nakon analize prvih 30 projekata koje smo napravili, čak 5 ih je bilo iz Krapinsko-zagorske županije, radi se o 17,5 miliona kuna ukupnih troškova ulaganja, a radi se o 10 miliona i 300.000 bespovratnih sredstava Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, a koja su dodijeljena od Europske komisije.